dana kršćanske kulture, rekao sam kako nas kršćanska kultura međusobno povezuje. I onda sam nabrojio sve načine i sve s kojima nas povezuje. Večeras bih htio o tome nešto dodati, jer želio bih reći kako nas kršćanska kultura i čini bolji ljudima. Želim zahvaliti svima koji su svojim doprinosom počinjući od zaklade kuće Verbu i našeg vijeća za kulturu i znanost na čelu sa gospodinom Joškom Mikušem svojim doprinosom učinili da smo mogli postati bolji. Ali hvala svima vama koji ste bili pratitelji ovih dana kršćanske kulture, koji ste bili u publici, jer ste omogućili sebe da se ove dane može učiniti bolje, ali i svojim sudjelovanjem ste nam bili poticaj da dane kršćanske kulture činimo bolje. Bili ste poticaj sudjelnicima, ali i nama organizatorima. Nadam se da će